Ajmo onda. Vidiš kakva je lijepa. Ko i jučer. I lijepo. Tu trebamo ići desno.
go! Let the fun begin! Bé, un lití. Bravo. Sad sam i fulo na kraju. Let's the fun begin once time again. Hoppa! Kad zagrmi sa juga i sa sjevera, cijela zemlja zna, cijela zemlja zna. Ide Janica, ide Janica. Če mi ostavit mjesta? Ma jebem li vam. Nasred puta. Ili ide lijevo, kroz šumu. Ajmo mi di svi, ajde. Da se ne zajebemo. Nije, ne, lijepa je. To je ono mjesto gdje sam ja opal. Ja onda se krivu stazu snima. Nije, nek se tu valjda ide lijeve, ako se dobro zmislim. Vidi ovo, ha? Si vidio tri?
Coast Deluxe, pista 11, i onda neki pravac sve do dna, drugim smjerom. Ćao buco, ćao fratello! Pa. Tu sam trebao doći, tu je ljepša pista. Ovo sam se ne zamislio i puno smjer. I kad zagrebni sa juga i sa sjevera, cijela zemlja zna, ide nika flajsova. Kad zagrebni sa juga i sa sjevera, cijela zemlja zna, ide janica. Kroz restoran sa skijama.
E viš kako ona je lijepo džuska. Ali vidiš da se mora i dolje niže, da ide žičara. Ćao, vidimo se dole! Odoh ja na taj Kandahar. Gleda se. Malo se sagnut. Malo čučnut. Uživat na Kandaharu. Za kraj.
I tu se već nazire ciljna ravnina i kafe bar gdje smo dogovorili popit bruleni. Thank you.